Župan Sisačko-moslavačke županije Ivan Celjak je pratio posjet predsjednika Vlade Republike Hrvatske Andreja Plenkovića, koji je zajedno sa velikim brojem ministara sudjelovao u obilježavanju godišnjice razornog potresa u Sisačko-moslavačkoj županiji. Posjet premijera je počeo u Petrinjskoj vojarni pukovnik Predrag Matanović, gdje je nazočio sastanku stožera civilne zaštite za otklanjanje posljedica katastrofe uzrokovane potresom. Štete u vrijednosti preko 40 milijardi kuna, 40 tisuća objekata je oštećeno, kuća, stambenih zgrada, bolnica, škola, svih objekata, a mnogi naši građani su tada, nažalost, ostali bez krova nad glavom. U ovih godinu dana aktivnosti koje smo poduzimali, prije svega ovdje radom stožera civilne zaštite, ovim dijelom stožera koji se bavi saniranjem šteta od potresa na Banovini, koji vodi potpredsjednik Vlade Medved zajedno sa potpredsjednikom Miloševićem, ministrom Horvatom, državnim tajnikom Hanžekom i svim ostalim akterima koji su uključeni, nastojali su prije svega učiniti one maksimalne napore da svim ljudima na Banovini olakšamo život nakon te velike katastrofe. Dio ovog sastanka bio je potpisivanje ugovora i sporazuma projekata važnih za oporavak Sisačko-moslavačke županije. Župan Ivan Celjak je sa ministrom prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine Darkom Horvatom potpisao dva ugovora. Prvi o izgradnji nove sportske dvorane, pristupne ceste i rekonstrukcije srednje škole Petrinja, a drugi o izgradnji nove zgrade ekonomske škole Sisak. Župan je pak sa dekanom Građevinskog fakulteta u Zagrebu Stjepanom Lakušićem potpisao sporazum o otvaranju izvanrednog studija građevinarstva u Sisku. Nažalost, ovaj je potres bio razoran u svom ključnom danu, a to je bilo prije godinu dana. Međutim, ovdje se dogodilo i 5000 naknadnih potresa koji su uzrokovali dodatne štete. Mi smo ovom pitanju pristupili u dvije faze. Jedna je faza obnova od potresa uz sve moguće hitne mjere koje smo poduzimali. Evo, danas smo čuli cjelovito izvješće potpredsjednika Medveda, čuli smo izvješće župana, gradonačelnice, ministara, državnih tajnika, svih koji su ovdje maksimalno angažirani, i mogli smo primijetiti da nema segmenta u kojem nisu poduzete aktivnosti koje bi pomogle funkcioniranje života na Banovini. Ovdje su svi oni koji nisu mogli više u svoje kuće dobili alternativni smještaj, bilo da su smješteni ili u mobilne kućice ili u kontejnere ili su imali alternativni smještaj poput objekata koji postoje u Topuskom ili ovdje u prvom trenutku u vojarni. Sjetite se da smo u vremenu COVID-a, da je u jedno popodne praktički evakuirana bolnica iz Siska, pa i ovdje zdravstvene ustanove, dom za starije, sve se to događalo vrlo brzo i na najžurniji mogući način. Nakon sastanka stožera, premijer i svi dužnosnici obišli su poduzetnički centar Centar novog života u Petrinji, gdje su petrinjska gradonačelnica Magdalena Komes i ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved otkrili ploču ovog poduzetničkog centra. Visoki su gosti produžili do petrinjske župne crkve Svetog Lovre, gdje je svetu misu za sve žrtve razornog potresa predvodio sisački biskup Vlado Košić.